Kako otkriti sva negativna definicija uvjerenja? Ok, ajmo ovako. Sve se svede na motivacijski mehanizam. Motivacijski mehanizam vam je ovakav. Uvijek, u svakom trenutku, bez ikakve iznimke. Bili vi muško, žensko, mlad, star, crn, bijel, žut, živite u Kini ili u Africi, sve jedno, svi mi. Uvijek. Poduzimamo onu akciju koja nam se taj čas čini ili uzbudljivija i zanimljivija ili manje bolna od alternative. E sad, ako vi sebe konstantno i kontinuirano lovite, da vi sami sebi obećavate da ćete slijediti svoju strast, evo ovaj vikend, jedna dođe taj vikend, ali vi svejedno padnete u fotelju i samo mijenjate kanale na televizoru. Okay. Znači, tvoja akcija je mijenjati kanale na televizoru. Zašto? Zato, 100%, zato što ti to ili izgleda manje bolno, ili ti predstavlja veće veselje od onoga što si ti zamislio da bih htio raditi. U ovom slučaju bih rekao da ti ne predstavlja veće veselje, nego ti predstavlja manju bol, jer vjerojatno držiš za neko uvjerenje koje. Šta je najgore što se može dogoditi ako se ja sad dignem iz fotelje i doista krenem slijediti svoju strast? E, tu počinje igra. Ego će odmah reagirati, ma ne, ništa. Zapravo, negativne uvjerenja imaju tu kvalitetu da se pokušavaju obraniti. Jer inače bi vam ne bi mogli dati puno iskustva života. Vi ste došli tu igrat igru otkrivanja svojih negativnih uvjerenja kako biste bili od šta veće koristi drugima i sebi. To je ime ove igre koja se zove Zemlja u 21. stoljeću. I služi tome da kroz inspiriranu akciju učiniš svijet boljim i transformiraš negativne energije u pozitivne. Pađate? Ok. Znači, važna je iskrenost. Odbijanje će se pojaviti. Je, to je zato šta to, nema nikakve koristi od toga da slijedim svoju strast. Ima. Sam čin slijedjenja svoje strasti je ogromna korist sama po sebi, jer te barem privremeno stavlja u visoku vibraciju, jer radiš akciju koja je konzistentna sa tvojom dušom, sa tvojom visokom vibracijom. Samim time ti da pristup mislima sa više vibracije, i ako je tvoja strast obrađivati vrt, dok budeš obrađivao vrt, sjetit ćeš se potpuno novog i kreativnog načina da riješiš svoj problem na poslu. Ili sa mužem, ili sa djecom, ili sa prijateljicom. I dobit ćeš nove ideje i za obrađivanje vrta i za sve ostalo. Znači, biti u visokoj vibraciji je nagrada sama po sebi, ali zapravo prava stvar dobivaš tek kad je pretvoriš u konkretnu akciju. Znači, čuvajte se odbijanja, to će biti prva reakcija. Lako je njemu reći, bla bla bla, je, ali znaš, ja sam imao teško djetinjstvo, mene roditelji nisu dovoljno volili. Who cares? To je bilo. Toga više nema. Da li želiš se držati za uvjerenje, ja nisam bio dovoljno voljen, te samim tim nemam pravo na sreću? Ok, to je samo uvjerenje. Kako bi se, možeš li zamisliti, upotrijebi maštu, kako bi se osjećao da nemaš to uvjerenje? Ajde, probajte to odmah. Znači te neko svoje negativno uvjerenje, ja nisam dovoljno dobar. Da li možete osvijestiti kako biste se osjećali da nemate to uvjerenje? Jedan put se malo digneš, pa onda ga otpusti. Kako ćeš ga otpustiti? Tako što ćeš poduzeti akciju koja ti je do pred 5 minuta bila blokirana. Znači, nema procesa otpuštanja uvjerenja. Ti shvatiš da se ne baviš svojom strasti ili da barem nisi počeo raditi svoju strast. Šta god to značilo? To može značiti otvoriti prvu stranicu knjige koju si kupio na tu temu. Nikako da je otvoriš, jer osjećaš da je to besmisleno, jer ti se tu nećeš snaći, jer nije to za tebe, jer to je komplicirano, jer ti nisi dovoljno dobar i nemaš dovoljno para i tebe niko ne voli itd. Ok, kako bi se osjećao bez toga? I onda uzmeš knjigu. Znači, niko vam ne mora reći, aha, sad uzmi knjigu. Osjetit ćeš olakšanje i ostani u tom olakšanju 5 sekundi i ruka će ti spontano otići prema toj knjizi. Znači, tako to radi.